GSV je na svojim ranijim sjednicama donio odluku kako će o specifičnim temama u goste zvati nadležne ministre, pa je tako na temu rada na crno stigao ministar Mrsić. Statistika koju je donio u sklopu svoje prezentacije dovoljno govori koliki je siva ekonomija problem u Hrvatskoj. Pa negdje otprilike 30% ekonomije u Hrvatskoj je ta siva ekonomija. Nije samo problem rada na crno, dakle tu je i neisplata plaća, tu je neisplata prekovremenih, nevidentiranje prekovremenog rada. Dakle, sve je to u tom dijelu vezano za tu sivu ekonomiju. Za usporedbu, prosjek na razini Europske unije je 18,5%, što nas stavlja na sam vrh EU zemalja. Točnije, na nezavidno drugo mjesto iza Bugarske. Podaci su to koji istaknuje i sam ministar tjeraju naprijed kampanju protiv rada na crno. Tako su u tijeku izmjene zakona kojima će rad postati još jeftiniji. Mi jesmo kao vlada napravili određene pomake, smanjili smo onaj dio parafiskalnih nameta i gledajući cijenu rada u Hrvatskoj, ona je nešto manja nego što je bila. S druge strane, ono što nam nedostaje je podizanje svijesti da rad na crno je rad koji je, što se tiče samih radnika, najgori mogući oblik rada, ako ćemo govoriti uopće o radu, jer je radnik koji je neprijavljen najnezaštićeniji radnik u Hrvatskoj. S druge strane, poslodavci koji zapošljavaju takve radnike su nelojalna konkurencija onim koji ispunjavaju svoje obveze i zapošljavaju radnike i prijavljuju i isplaćuju sve doprinose, plaće i sve ono što je. Na nelojalnu konkurenciju dugi niz godina upozoravaju u Obrtničkoj komori. Smatraju da stvaranje pretpostavki u kojima će prijavljeni rad biti prihvatljiviji od rada na crno mora dati jače rezultate. Ljudi koji su prisiljeni da rade, između ostalih oni koji rade na crno, mi njih uvijek zovemo svoje obrtničke asocijacije da oni budu nama i partneri i da zajedno s nama dijelimo dobro i zlo koje imamo iz toga. Mislim da bi se u nekakvim razmišljanjima kako taj rad na crno ispriječiti, što ga više minimalizirati, je stimulirati sve one koji rade. A to znači i one obrtnike i one gospodarstvenike koji svojim vlastitim radom doprinose nama i našem okruženju da bi brinuli o sebi i svojim obiteljima. Ta stimulacija ima mnogo načina. Represivni dio je također jedan od modela borbe. Poslodavci ga pozdravljaju, ali upozoravaju da su tamo gdje je rad prijavljen kontrole gotovo svakodnevne, a tamo gdje aktivnosti prividno nema, nema ni kontrole. Stoga i u Brodsko-posavskoj županiji upozoravaju na činjenicu da ovlasti inspektora rada nerijetko ograničavaju pravu borbu protiv rada na crno. Stoga župan Marušić zahvaljuje na prilici da se i na nižim razinama govori o tom problemu. Vrlo, vrlo bitan i da je rad na crno, evo već si same istaknuo, oko 30% ekonomije, tako da on znači ne samo za državnu razinu, nego i tekako je to problem i na regionalnoj razini. U svakom slučaju, evo još jedne zahvale i siguran sam da će ovaj sastanak dobro doći svima nama, da se znamo na određen način i orijentirati, na kraju krajeva i postaviti u nekim situacijama koje su jako bitne i za županiju. Osim stvaranja poticajnijeg zakonskog okvira, istaknuta je i važnost podizanja kolektivne svijesti o svim negativnim učincima rada na crno.